Dnevna soba središnje je mjesto stana u kojem provodimo većinu slobodnog vremena. Cilj je urediti prostor s kojim će biti zadovoljan vlasnik, ali i njegovi gosti. Za ovo uređenje inspiracija je bila kombinacija crne i plave. Mnogi će pri opremanju svog dnevnog boravka posegnuti za neutralnim bojama sofe kako bi bili sigurni da neće pogriješiti u odabiru. Ako se ohrabrite i odlučite unijeti malo boje u ovaj prostor, naglasak stavite upravo na sofu. Kada birate sofu u nekoj intenzivnijoj ili tamnijoj boji, morate unaprijed voditi računa o cjelokupnom stilu sobe. Neka ona bude glavni komad namještaja oko kojeg ćete graditi cijelu priču. Bilo da je riječ o boji koju ćete provući kroz više elemenata ili samo želite razigrati dizajn odabirom jednog upečatljivog komada namještaja, važno je dobro razmisliti na koji je način uklopiti u cjelokupni izgled. Na primjeru dnevnog boravka od 20 kvadrata pokazat ćemo vam kako smo jednu boju koja dominira prostorom uskladili s ostatkom namještaja. Jedan zid u dnevnoj sobi bilo je potrebno otvoriti kako bi se dobio prolaz do spavačeg dijela, što nam je diktiralo raspored namještaja u dnevnoj zoni. U cijelom stanu, pa tako i dnevnom dijelu, dominirat će plava boja. Garnituru ćemo smjestiti centralno, dok ćemo u prostor uklopiti blagovaonicu s jedne i radni prostor s druge strane. Sve je potrebno za uređenje, Mirjana će odabrati u lesnini. Reci mi, koji je projekt ovaj puta? Ovaj puta ti imamo jednu mušku dnevnu sobu. Trebala bi kutnu garnituru. Evo, ovo nam je jedna garnitura koja odgovara tvojim dimenzijama. Boja mi odgovara, ali kut mi ne odgovara. Trebalo bi promijeniti kut. Suprotni kut. To imamo na zalihi tako da je dobiješ odmah. Ok, ajmo pogledati druge stvari. U dnevnoj zoni nije potreban veliki stolić jer moramo ostaviti dovoljno mjesta za kretanje. Zato je odluka pala na mali okrugli od crnog metala koji će se stilom uklopiti u prostor. Za blagovaonicu ćemo odabrati jednostavan okrugli stol kojem ćemo pridružiti tapecirane stolce. Još su nam ostali tepih i dekoracije i sve je spremno za narudžbu. Za to vrijeme radovi u stanu u punom su jeku. Da bismo dobili bazu spremnu za namještaj, potrebno je urediti podove i zidove. Uz utičnice i prekidače, Schneider Electric pobrinuo se da odmaranje uz glazbu bude ugodno i kvalitetno. Reprodukcija zvuka omogućena je zahvaljujući Unika Bluetooth audio prijemniku, koji se jednostavno ugrađuje u zid, a njegova prednost je što ga možete povezati s mobitelom ili tabletom. Kroz dnevnu zonu provlači se jaka plava boja koju smo koristili na većini namještaja. Rezultat je ugodan i suvremen izgled, baš kakav je klijent i želio. Detaljima poput uokvirene tapete i bogatog materijala povezali smo prostor i dali mu posebnost. Zidove smo obojili u nježno sivu nijansu, a poigrali smo se štukaturama. Na jednom zidu zato smo uokvirili tapetu dok smo na drugom napravili okvir oko televizora. Kombinacijom crne i plave na namještaju i svjetlih nijansi na zidovima dobili smo profinjenost i udobnost koju svaki dnevni prostor treba imati.